u nedjeljnom nagovoru prilikom molitve anđeoskog pozdravljenja papa je u prvoj korizmenoj nedjelji govorio o temi napasti obraćenju i o radosnoj vijesti isus odlazi u pustinju kako bi se pripremio za svoje poslanje u svijetu isusu ne treba obraćenje ali s obzirom na to da je čovjek mora proći ovu kušnju kako zbog sebe iz poslušnosti volji očevoj tako i zbog nas kako bi nam darovao milost pobjede nad napašću rekao je papa i nastavio Korizma je i za nas vrijeme duhovne borbe pozvani smo preko molitve suočiti se sa zlim kako bismo uz božju pomoć postali sposobni pobijediti ga u našem svakodnevnom životu Odmah nakon napasti u pustinji Isus započinje propovjedati evanđelje, to jest radosnu vijest, koja od čovjeka zahtjeva obraćenje i vjeru. Isus navješta ispunilo se vrijeme, približilo se kraljevstvo Božje, a zatim opominje, obratite se i vjerujte evanđelju. U našem životu uvijek imamo potrebu obraćenja, crkva nas potiče da molimo za to. Da bismo to učinili, trebamo biti hrabri i odbiti od sebe sve ono što nas odvlači od Isusovog puta. Lažne vrijednosti koje nas obmanjuju, privlačeći na podmu kao način našu sebičnost, rekao je Papa Franjo i naglasio. Međutim, moramo se uzdati u gospodina, u dobrotu i plan ljubavi koji ima za svakoga od nas. Korizma je vrijeme pokore, ali nije žalosno vrijeme. To je radosna i ozbiljna obaveza da se oslobodimo svoje sebičnosti, svojeg starog čovjeka i da se obnovimo po milosti svoje krštenja. Prve korizmene nedjelje pozvani smo pažljivo slušati i prihvatiti Isusov poziv da se obratimo i vjerujemo Evanđelju. Potaknuti smo da krenemo zauzeto putem prema i uskrsu, kako bismo mogli primiti više milosti Božje koja želi preobraziti svijetu kraljevstvo pravde, mira i bratstva. Nakon molitve Angelusa, Papa je najavio kako će za mjesec dana od 19. do 24. ožujka ove godine u Rimu boraviti oko 300 mladih iz cijeloga svijeta, kako bi se pripremili za sinodu koja će se dogoditi u listopadu. Želim da svi mladi budu protagonisti ove pripreme, jer oni mogu djelovati online preko jezičnih grupa koje pak uređuju drugi mladi. Draga braćo i sestre, ohrabrujem svakoga od vas da živite korizmeno vrijeme kao priliku za pomirenje i obnovu svojega života pod milosrdnim pogledom gospodina, kazao je Sveti Otac okupljenima u Rimu.